Pa da, lijepo je stvarno vratiti se u reprezentaciju i vidjeti da se ništa nije promijenilo što se tiče odnosa u ekipe, što se tiče pristupa, radu i općenito cijelom tom ozračju. A evo, meni su jes pet olimpijske igre, ali još uvijek osjećam uzbuđenje što počinje turnir, ali mogu reći da sam svakako mirniji nego prijašnjih puta, nekako sam... Znam što me čeka, znam što mogu očekivati i evo ja sam tu u stvari kao neka vrsta i podrške svojim mlađim kolegama koji imaju ovo tek prvo iskustvo i nadam se da će to za vrijeme utakmica tokom turnira da će možda i neki savjet ovako dati ruke da budu mirniji kada dobijem. Čekaju vas teški protivnici, jasno najprije Crna Gora, nema lakog protivnika na olimpijskim igrama, koji su nekakvi primarni ciljevi? Pa uvijek je naš fokus na tom četvrtfinalu. Mi se u stvari nekako očekujemo da ćemo biti među prve četiri ekipe u skupini. Mislim, na kvalitetom to itekako možemo. A zatim je to četvrtfinale koje je naravno uvijek najodlučujuća utakmica na samom turniru i nekako fokus će nam biti to. Međutim, uvijek smo oprezni u svemu tome. Uvijek idemo, naravno, govori se iz utakmice. Od utakmice to nije... To je zaista tako i za sad je sav naš fokus na prvom utakmicu na otvaranju turnira protiv Crne Gore gdje već se pripravamo neki duži period i ja se nadam da će to proći na dobrom redu. Hrvatska vaterpolo reprezentacija je dugo u svjetskom vrhu, ali ove godine je posebno podigla tu ljestvicu. Može li se nastaviti i taj niz uspjeha? Pa u stvari rezultati su zadnje 2-3 godine od zadnje olimpijade stvarno nevjerojatni. Imamo i tri vrhunske medalje, dva zlata, mislim, ljestvica je dignuta visoko kao što uvijek treba biti kad je hrvatski vaterpolo u pitanju. Mi smo toga svjesni, od toga ne bježimo, ali kao što ste rekli, sam turnir je dosta jak. Ja vjerujem da će biti jako i neizvjestan, s obzirom da smo kroz ovaj pripremni period vidjeli mnoge pripremne utakmice su završile neočekivano, tako da ne možemo reći da postoji favorit, nego da je sami turnir dosta izjednačen. Maro, hvala lijepo i sretan. Hvala.